Pomorska tragedija u Murterskom moru odnijela je još jedan život. Ovog puta čovjeka koji je kao kuha radio na ribarskom brodu. Nažalost, to je nesreća kojom se nastavlja nesretni niz koji se neće prekinuti ako nešto ne napravimo prije svega u zakonskoj regulativi koja se odnosi na sigurnost pomorske plovidbe našim Jadranom, posebno tijekom turističke sezone. U studiju pozdravljam gospodina Juru Gašpara i kolegu urednika portala morski.hr. Gospodine Gašpar, dobrodošli. Dobar dan, Jurica, samo Jur. da ispravim ime. Jurica, dobro. A u Pulskom studiju pozdravljam dugogodišnjeg kapetana, neću reći skipera, nego baš kapetana, gospodina Vladu Dužmana. Gospodine Dužman, pozdrav Zagreba. Pozdrav vama i svim gledateljima. E, Gospodine Gašpar, za veliki dio javnosti posljednja pomorska tragedija kod Murtera je šok. Nažalost za one koji prate ovu tematiku, a jedan od tih ste i vi i vaš portal, nije nešto što je iznenađujuće. Dakle, je li ovaj tragičan niz koji se nastavlja na Jadranu zapravo bilo za očekivati? nažalost jest ne samo da je bio za očekivati nego smo na to upozoravali i mi je upozoravala i struka konkretno evo prošle godine smo snimili jednog kapetana trajekta jadrolinije koji plovi na liniji srednjeg jadrana koji se svaki dan suočava s tim situacijama gdje neoprezni nautičari i oni vikend nautičari jednostavno doslovno se bacaju po trajekt i onda kažu pametniji popuštaj postoje pravila plovidbe postoji pravilnik o izbjegavanju sudara na moru kojeg svi trebaju znati na pamet. Međutim, u pomorstvu važi i ono pravilo da onaj ko prvi vidi, ako može izbjeći da to i napravi. Ali statistike bi vas mogle demantirati. Barem tako kažu u mjerodavni. Brojke govore da je 18% manje pomorskih nesreća i incidenata nego prošle godine u istom razdoblju. Je li to bar, baš tako i trebamo li zbog toga sad biti mirni? Uh, iz uprave sigurnosti plovide pretpostavljam da vam je ovaj podatak oni svake godine barataju statistikama nažalost ne možemo uh, svaki put ljude svrstavati pod brojke mi jesmo brojke ali opet s druge strane ako to usporedimo što često neki rade sa prometom na cestama i kažu koliko je poginulih na prometu mi moramo reći da je cesta jedan uži uh, prostor na kojem su automobili u koloni ili idu jedan ususred drugome dok je Jadran uh, širi uh, prostor kojeg je ona Takše tu manevrirati i izbjeći opasnost ali da bi mi izbjegli tu opasnost moramo paziti i osmatrati konkretno u ovom slučaju recimo svi će upravitelja jahtom ili zapovjednika jahtom usporediti s horvatinčićem i onda se digne nekakav javni linč ali postoje također i pravila sigurnosti plovidbe gdje oba upravitelja brodice moraju e, osmatrati prostor. Pitanje je i koliko je onaj voditelj ribarske brodice osmatrao kad je vidio jahtu zadnji mm. čas. I samo ću reći još jednu stvar, u zadnje tri godine samo je ribarskih brodova na autopilotu bilo dvoje ili troje ako ne i više nasukanih. E, idemo do e, Pule kapetane, zakoni su jedno, teorija jedno, ali praksa vi ste u praksi na moru cijeli svoj život. Vidim da nemate malo godina. Dakle, što se to na Jadranu promijenilo da imamo ovakve tragične nesreće i događaje? Što se promijenilo? Promijenilo se mnogo toga. Nje. Cijela revolucija znanstvene tehnike je otišla i odmakli smo se od one primitivne poljbe koja je nekad bila. Mogao je svako kao dijete ploviti i nije bilo nikakvih problema. Međutim, kako dolazi sve brže i brža plovila s ovim jet skijima, skuterima i kada je prekobrojno na jednu akvatoriju toliko ovaj veliki promet, onda stvarno treba pojačati opreznost, smanjiti brzinu da bi se što manje događale takve neugodne situacije. Gospodin Dužban, često upiremo prstom na nadobudne i needucirane nautičare, no bojim se da nisu oni jedini krivci. I ribari su sudionici nekad i umorni od svakodnevne plovidbe, Često plove i na starijim brodovima. Evo, čuli smo od kolege Gašpara koriste i taj autopilot. Recite mi kakva su vaša iskustva plovite od 60-ih godina prošloga stoljeća, ako mogu tako reći. Da, da. da. Pa autopilot je izuzetno dobar proizvod i dobra pomoć to za kormilara. Međutim, čovjek kao čovjek, oči, uši, uvijek moraju biti prisutne i gledati i nadzirati pilota. Ne može se ostaviti da sam pilot vodi brod. A, pogotovo u takvim situacijama kada ima pojačani promet i kroz kanale uplovljavanja, isplovljavanja i obavezno isključiti pilot i prebaciti se na manualno. Mada se i s pilotom može upravljati, ali najsigurnije je baciti sebi u ruke, gledati, okretati se, paziti na sve jer ima ovaj, puno tih neznalica, novih na moru, e, može windsurf doletiti, neki ronioć izroniti. Iznad. Bude iznenađenja o kojima puno puta, čak se i malo, po meni čak se i malo nesreća dešava kad vidim ko sve i kako plovi po tom moru. Da, kabet da ne i dalje sa nama, ponovno ćemo vas uključiti. Kolega Gašpar, dakle može li se za početak bolje regulirati da ne kažem rigoroznije promet, recimo splitskim ili hvarskim kanalom gdje je plovidba postala zapravo u jednim posebnim uvjetima gustome morskome prometu i ona postaje opasna za sve one koji su neiskusni ili one koji su neoprezni e, imali ste dosta i svjedočanstava imali ste dosta i snimki koje ste dobili e, da, zapravo s terena ne samo ove godine nego ranijih godina i ja ću moliti režiju, ustupili ste nam ih da ih možemo pokazati pa evo usput dok to komentirate da to možemo e, i vidjeti dakle koji su najčešći uzroci ovih nesreća i zašto na moru to izaziva tako teške tragedije i gubitke života. Upravo zato što se ljudi ponašaju kad su na moru kao da su na odmoru. Za razliku od toga kad ste za volanom ipak gledate ispred sebe i iza sebe ste svjesni ako negdje udarite da ćete napraviti štetu, da ćete nekome ugroziti život možda i sebi. Ovdje ljudi nisu svjesni, kažu samo ću otići ne znam na krmu, samo ću napraviti selfie, samo ću uh, odmoriti malo ili. Je I ne... ovo snimljeno ako možete. Ovo je, ovo je snimka sada trenutno potonuća ove jahte, a je, koja je udarila u plivaricu Mušun. I evo, to, je, to smo objavili zato što je u interesu javnosti, jer su se pojavile nekakve priče o tome da će teško biti izvući ovaj brod jer je na 85 metara dubine, ali može se izvući. Ovo je snimka smurtera prije nekoliko dana. ja mislim da je uvala Čigrađa. Tek nekoliko metara od mora glisiraju evo, što skuteri, što gliseri. Dakle, ovo je potpuno jedno neodgovorno ponašanje. 300 metara od obale je zabranjeno glisiranje s razlogom. Uh... Recite mi gdje ljudi ovi stječu znanja. Dakle, objasnite mi je li problem u tome Zašto smo odmaknuli polaganje ispita za upravljanje brodicama iz e, nadzora lučkih uprava, odnosno lučkih kapetanija, to prebacili na učilišta i možda dali u ruke ovako jedno osjetljivo pitanje. Ne mislim to samo na Hrvatsku. Dolaze nama e, i mađarski turisti koji nemaju niti sekunde ovaj, e, iskustva. Mi to ne možemo znati, zato što mi prihvaćamo svačije dozvola. Imate jedan apsurd s druge strane. Nedavno mi se javio jedan profesionalni jedriličar o, olimpijac koji u Nizozemskoj shvatio nakon nekoliko godina, godina da mu naša plovidbena dozvola s jadrana ne vrijedi ali da je išao polagati u slavoniju u slavonski brod ili osijek onda vrijedi zato što vrijedi za međunarodne vode i riječke vode znači apsurd da je milion. Ono što mi moramo napraviti je dakle usaglasiti taj edukativni sektor i naravno nadzor na moru što o čemu ćemo vjerojatno da. pričati. Idemo do Pule. Kapetane, evo vidjeli ste i vi ove snimke. Mislim da ste se nagledali vi dosta toga u svojoj karijeri. Treba li poštriti kriterije za stjecanje prava za upravljanje brodovima? Ma kriterije ovo. Sad je, ja sam prošao i poprilično Mediteran, sve europske zemlje i Tursku, Grčku, temeljito od otoka do otoka. Nema tu neke velike razlike. Sve zavisi od kulture pojedinca, koliko je čovjek divljak ili, ili bahat i hoće sve preticat. I ako je to u njemu, onda džabe sva nauka. To je više do mentaliteta. i Uvijek je ta greška isključivo ljudski faktor. Meni se dešavalo nesreće na moru. Bio sam sudionik u nekoliko nesreća u mojoj karijeri. I jako me to zanima i analiziram svaki puta kada vidim kao i te slike. Meni je potpuno jasno koliko puta sam ja izbjegao ribare na moru, a i sam sam bio ribar. Znači to su ljudi koji plove i to su jako dobri pomorci, što ste rekli i umorni. Ali ponekad se toliko opuste uslijed umora, uslijed čega, pogleda desno, vidi da nema nikoga i okreće desna. ovaj tako brzo pretiče i nađe mu se na putu i eto nesreće. Tako mo moguće da i ovako to nešto se dogodilo, ja ne znam. Ali ovaj, često sam izbjegavao ribare i tek onda kad sam ja bio na nekom tankeru vidio sam koliko su opasni ribari da mi prođe po provi pa se okrene i onda puštam mrežu. Ja na sirenu ili stanem i svašta je bilo glavno Dobro, ali e, kako objašnjavate da imamo i sve više slučajeva otvorenih požara na plovilima, jahtama, jedrlicama? E, je požara, li to problem održavanja požar je, ili neizvjestan? E, po, po po požaru, evo ja imam sve ispravno na mojoj jahti gdje sada radim i temeljito provjeravam, nikada ne treba i redovno provjeravam sve te sustave gašenja ali nikad mirno ne spavam što se toga tiče jer požar, požar može buknut i treba brzo reagirati. To je pravilo broj jedan da to mora biti ugašeno, ali ako je to neodržavano i neiskusne posade, puno benzina ili već kakve pogone imaju i šta se sve tu radi, ko to sve popravlja bez nadzora, znači te, ta cijela flota privatnih plovila, to je kao izvan kategorije plovidbe, Jedno je lijepo što se uči u nastavnim centrima. Obrazovanje kao obrazovanje to na jedno uho uđe na izađe, ali jako bitna je ta dugogodišnja praksa i da se malo opeće ponekad nešto da se da vidi šta se može dogoditi, jer inače neće nikad to poštivati. Da. E, kolega Gašpar, dotaknuli smo sada i ovu temu, a možemo analizirati. Nije tajna da nedostaje pripadnika pomorske policije i kapetanije na moru. Govorim na moru mm. da bi oni mogli i trebali biti i više prisutniji tijekom ljeta, iako mi imamo i brojne akcije, najavljene, nenajavljene, kontrole, plovila, ispravnosti brodova, ove glisiranja blizu obale i ostaloga. Ali ne, ne treba bježati od istine da puno veći broj ljudi sjedi u uredima, u administraciji, a da ono što nam nedostaje, dakle kapetani, pomorski, policijski, lučki, bi trebali biti ipak na moru da nema ljudi na terenu znači evo jučer sam ja dobio fotografiju na službeni mail gdje stoji četiripet privezanih policijskih plovila uz rivu usred sezone kad doista mogu naplatiti i to svoje gorivo i sve ono što oni potroše tamo međutim ono što ste rekli nema ko raditi nema ko želi raditi jer ljudi su ti potplaćeni pogotovo u lučkim kapetanijama koje imaju toliko posla spašavaju ljude a još uz to moraju voditi računa je li netko na pomorskom do obru betonira ili radi nekakve druge gluposti uglavnom jako puno posla imaju problem je u tome što oni imaju jako male plaće nema zainteresiranih pomoraca pa evo tu je kolega pomorac koji zna sigurno razliku između plaće nekoga na, na tankeru ili na bilo kojem drugom brodu i u lučkoj kapetaniji da bi to promijenili moramo znači promijeniti zakon o zapošljavanju javnih službenika jer ne žele zapošljavati javne službenike pošto svi govore oni su uhljebi a onda se tu misli naravno na neke ljude koji rade u tim uredima što ste sami rekli, njih doista ima previše. Ali evo ako se ne rješava štrajk ovih sudskih službenika možete misliti koliko njih briga u Vladi za ove na moru. Dakle o moru se priča samo u ljetno vrijeme i to ovako kad se dogodi neka tragedija, a inače samo zbrajamo krevete i dolaske turista. Da, ali nažalost crna koronika nas demantira ovo ljeto bez obzira. Imali smo i primjere sada u Splitskom kanalu, čini mi se da je Isprez netko... Ispred Splitske, luk. Splitske luke. I to ono na početku uh, emisije što sam rekao da nas je upozorio upravo jedan kapetan trajekta prošle godine, poginuće neko, poginuće neko. I evo sad je neko poginuo. I evo upozoravaju s pravom građani. Jel se uopće priča o tom slučaju? Nastradao je jedan ribar koji je, na kojeg je također naletio neko. Zna se ko je naš doduše čovjek, nije ni važno. Ali hoću reći, dakle, tu se prednost prolaska oduzima kako ko. Kad idu jedriličari, čarteri, početkom ili krajem vikenda velika je gužva na ulasku i izlasku u Split. U samoj Splitskoj luci, kad smo se već nije dotakli, stoji vam benzinska postaja koja je prošle godine bila i neka havarija tamo. Dakle, nemaju gdje natočiti gorivo nego u luci. I onda vam se dogodi da imate trajekte, imate privatne brodo, imate kruzere, imate Jedriličare svi navale, niko ne poštuje prednost i sad ako bi se tu neka regulacija prometa uvela, bilo bi ok, ali može se kao i na cestama, samo da se ima bolje. Dobro, prednost ima onaj koji je veći, da je na moru. Pa nije uvijek tako. <laughs> Kažem da kod, kod tankanja ovaj, nafte, odnosno goriva u plovila. Idemo do Pule postoji li uopće rješenje naravno pretpostavljam da to nije čarobni štapić ali nešto očito moramo mijenjati da li regulativu ili jednostavno imamo dobre zakone a malo ljudi koji ih mogu sprovoditi i provesti u djelo ako ćemo govoriti evo o ovim mjerodavnim službama kojima nije lako evo raditi i voditi brigu je naše more malo za nas je to veliko i vidim da ima tu dosta problema Naravno da ima problema i teško je e, ovu, kako na kopnu, tako i na moru, prava je vladavina savršeno organiziranog nereda u kojem se mi snalazimo kako ko zna i e, izbjegavamo te sudare što po propisima, što bez. Recimo kad ja plovim sa jahtom 37 metara, ne obazirem se puno na ove čamce koji jure oko mene sa, jer bi me izludili koji je 6 metara gliseri pa mi bježe po provi pa lijevo pa desno to je njihova stvar ako hoće živjet neka živi ako ne nek se zabije u brod šta da mu ja radim ali toga ima previše prebrzo se vozi pogotovo u predjelu obale možda bi trebalo ograničiti brzinu ali opet da se to sprovode u djelo trebalo bi da se pojača službe da se pojača kako je prethodno gospodin rekao da se adekvatno plati da se organizira obalna straža možda da se ogleda na Italiju koja ima sve pod ingerencom vojske, vojna, tamo ratna mornarica, ima i gvardiju financiju i, i karabinjer i te sve ove službe pod, jednom, pod jednim štabom. I oni, mi se čini, i traganje, i spašavanje, i sve te službe malo bolje funkcioniraju. Ali bez obzira na to, ako je neko divljak, što sam prije rekao, ili, ili baha čovjek, on će uvijek napraviti e, nered Dan. i to se i tamo dešava tako da, da, ali red. naše, naše more je su... specifično po tome što su ti otoci svi jako blizu sve su to kanale ovdje kad se približimo obali to to pogotovo sada ljeti mi smo najjača čarter flota i jednostavno nemoguće je uvesti taj red koji bi trebao biti i, i, i uspješno savladavamo taj nered tako da i ja se čudim da je još i po meni kad se sve to gledam, ponavljam, čak i premalo tih nesreća koje su bih na Moglo vidi... biti s obzirom na stanje. Da, sad, da, da. Kapetan je spomenuo primjer Italije. Evo, možemo još reći ta talijanska vojska i talijanski meteorolozi, posebno za pomorce, su e, možda vjerodostojniji nego ostali, pa imate i na Državnoj talijanskoj televiziji vremensku prognozu koju časnik dakle, u Odori dakle prezentira građanima, ne znam kako kod nas bi to vjerojatno proglasili militarizacijom. Pa dobro ja da, da se nevrosto. možda djeluje ozbiljnije, ali u svakom slučaju evo i mi na, na portalu Morski HR kad je crveno upozorenje naglašavamo to posebno. Jedno vrijeme su to ljudi smijavali dok nisu shvatili posljedice nakon tih meteoroloških prognoza u kojima bi kazali aha ok ipak treba paziti dakle more se poštuje more se, na more se ide sa strahopoštovanjem to znači da treba poduzeti doista sve mogućnosti da vam se ne dogodi zlo. Da, ali sad ste spomenuli praćenje vremenskih prognoza, meteo alarma. <kuh> Nažalost, znamo što nam se dogodilo ovaj jučer u Zagrebu, ali zapravo i cijelo vrijeme na kontinentu. E, Otvorilo se ovo pitanje je li trebalo ranije upozoravati sa mm -hmm. tim SMS porukama, ali ostaje činjenica da mi imamo dostupne e, podatke meteo alarma, državnog zavoda za e, meteorologiju, ali dobar dio ljudi. Na moru čak i ne toliko, na moru moru pomorci prate kako će vrijeme biti koji vjetar hoće li se usidriti ili će ploviti taj dan, ali na kopnu je druga stvar. I možda nam se sada ovo na kopnu, što se kaže, obilo o glavu, jer nismo to svačali ozbiljno što znači upozorenje i meteo. Evo vam jedan konkretan primjer, kopno more. Njemci su bili na pagu, razbilo im je brod, isprepadali su se, kažu da su pili vlastiti urina, bilo ih je deset sati, nije ih bilo i možda su se više prepali tako dalje. Morski je tome napravio priču, prenijeli smo to i sa HGSS-a i onda je bio njemački bild koji i od toga napravio senzaciju. Kao da se ne znam što dogodilo. Oni jesu mogli ozbiljno stradati, ali vjerujte mi, meni nije jasno kako bilo koji nautičar ide na more bez boce vode, bez mobitela koji je sačuvan da, da se ne smoći, bez praćenja vremenske prognoze i tako dalje i to ploviti pod Velebitskim kanalom. Dakle, pametan čovjek koji ide na more, pametan nautičar razmišlja o tim stvarima i da zaključim možda ono na početku što smo govorili, pametan čovjek izbjegava sudar na bilo koji mogući način, bez obzira na prednost, ne možemo se bahatiti na moru i reći ja imam prednost, on će me pustiti jer ako vas pogodi, onda je kasno. Slažete li se s tim za kraj, kapetane? Pot, potpuno se slažem. Potpuno se slažem uvijek za svaki sudar na moru. Potrebna su dvojica i mada više puta se i ne može izbjeći ako je baš neko toliki veliki grubi nemar napravio sa brzim brodom spori brod mu ne može pobjeći. Ili je prekasno reagirao, ali ako vidiš na on ništa ne reagira, zaboravimo na pravila, ja ću poduzeti da ne napravimo sudar ili da ne bude nikakve štete i tako jednostavno da, da prođemo. Gospodo, hvala na gostovanju u studiju 4. Evo nekako iz prve ruke imali svojih dana i mjerodavne, i lučke kapetane, i službenike nadležnog ministarstva, ali mislim da za gledatelje nije bilo loše čuti što misle o svemu ljudi koji su na moru, žive od mora ili su vezani uz more na bilo koji način kao i vi vaš portal koji je postao prilično dominantan, uvjerljiv, vidim da ga prenose gotovo svi mediji, posebno u ovim ljetnim e, mjesecima. Očito ste i vjerodostojni. Hvala vam. Hvala vam na pažnji. Pa, Hvala lijepa. Hvala vam.